Mala Iva i teta Draženka jedva su dočekale sunce i zajedničko vrijeme provode, naravno, na otvorenom, a malo je mjesta ljepših od osječkih parkova i igrališta u njima. Jako volimo doći u Drvengrad, igrati se sa djecom, na spravama i inače se družiti. Dječice nema još, pošto je tek prvi dan i ljepši, ali eto, mi smo se malo klackale, malo smo se zaprljale i tako, eto. Jer teško je malim nogama odoljeti suncem obasjanim stazama, a pogotovo uz pjev ptica. Znamo da ova ptičica ne čini proljeće, ali je svejedno pravi proljetni ugođaj vladao danas Osijekom, najviše u parkovima i u Dravu. Sunce je izmamilo šetače, rekreativce i sportaše. Nakon zimskih treninga u zatvorenom, Pavao je sunčani dan početkom veljače iskoristio za pravi ljetni trening. Zimski trening smo cijelo vrijeme u teretani, znači na ergometrima, radimo sa utezima i u veslaoni. Iako je malo toplije, znači ako je iznad nula, onda odemo malo trčat van. A ljetni trening je uglavnom vani sve, trčanje i na vodu, najviše na vodu. Veslači će pod ovim proljetnim suncem veslati još koji dan. Do srijede temperature kao danas, do 7 stupnjeva iznad prosjeka za ovo doba godine. Vrijeme kakvo priliči drugoj polovici ožujka, a ne prvim danima veljače. Veselimo se, što je lijepo vrijeme i tako. Nema kaputa, bunda? Nema, da, komotno se osjećaš. Danas je prekrasan dan, stvarno, jer lakše se čovjek osjeća, lakše se obuče i sve je lakše. Podsjeća na proljeće, napokon zimi kraj. Ali ipak nije. Vratit će nam se zima u svom punom sjaju, tako da ćemo se već sljedećega vikenda buditi s temperaturama do -6. No, takva se promjenjivost na kraju krajeva i očekuje od prevrtljive veljače.